Ja ću samo kratko dodati na ovo što je rekao kolega Troskot. Više je u 3 mjeseca napravio Zvonimir Troskot za razbijanje ovog kvarskog kartela i ove koruptivne hobotnice koja je okupirala ne samo HEP, ne samo naše državne institucije, ne samo naše ministarstvo gospodarstva, nego i našu obavještajnu službu. I to je ono što je žalost. I onda se premijer pita kako ja to ne znam, a vi znate. Pa ljudi ne vjeruju u ovakvo državno odvjetništvo. Ljudi ne vjeruju u državno odvjetništvo koje skriva predmet Žalac. Ljudi ne vjeruju u SOA-u u kojoj je bivši drugi čovjek SOA-e Josip Jurčević sada dio ove Vujnovčeve klike, a sadašnji drugi čovjek SOA-e Davor Franić ima stan u istoj vili sa šefom, pravim šefom Domovinskog pokreta Marijom Radićem, dobro sam rekao jer Penava to nije, sa Jurčevićem i s ostalim. I što bi ta SOA trebala upozoriti premijera da Vujnovac korumpira državne dužnosnike tako što im ispod cijene daje stanove ili razno razne privilegije? Ili što u Vujnovčevom Konzumu Milatić, državni tajnik u ministarstvu, plasira svoje vino? Ova država nema institucija, institucije su okupirane, a kao jedina brana toj koruptivnoj hobotnici ostajemo mi ovdje. I zato nam se ljudi javljaju i zato nam daju informacije. I još jedna stvar, oporba će skupiti potpise za dolazak glavne državne odvjetnice u Sabor s obzirom na ovu činjenicu da se nitko nije javio za čelnu osobu USKOK-a i to pokazuje u kakvom su nam stanju institucije. Zapravo nitko ne želi doći u neku instituciju koja neće moći raditi svoj posao, gdje će možda proći kao Vanja Marušić, svi znamo kako je prošla. Dakle, želimo raspravu o tome. Nadam se da će glavna državna odvjetnica, s obzirom da je kolegica Dalija Orešković uputila meni kao predsjedniku antikorupcijskog vijeća zahtjev da se održi sjednica antikorupcijskog vijeća na tu temu. Nadam se da će doći na antikorupcijsko vijeće, iako ona već dulje vrijeme odbija bilo kakvu suradnju s nama. Zašto? Zato što govorimo istinu i što prozivamo ovakvo okupirano državno odvjetništvo.